Kada su ručkovi u pitanju, najviše volim i pripremati i jesti bilo kakvu vrstu mesa u umaku. Uvijek se pojavi taj neki problem šta napraviti kao prilog uz meso u umaku, pa tu se često znaju dogoditi i tjestenine, ili krumpir pire, ili njoki. E, a danas ćemo napraviti nešto skroz drugačije, nešto što fantastično paše uz meso u umaku, žličnjake od bundeve. U ovom ćemo receptu ispasiranu bundevu pomiješati sa svim ostalim sastojcima, ukuhavati zatim žličnjak po žličnjak u kipuću vodu i skuhati i za čas dobiti prefini prilog uz meso u umaku. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane, tako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi napraviti ove naše žličnjake. Svi sastojci koji su mi potrebni nalaze se ovdje ispod mene. I čisto evo da ne bude zabune, pokazat ću vam koju bundevu sam koristila. Znači ovaj put to je bila Hokkaido bundeva, ostao mi je samo ovaj jedan mali komadić. Ako nemate slučajno Hokkaido bundevu, tada to može biti i butternut bundeva ili bilo koja druga bundeva, turkinja ili ona koju imate pri ruci. Uglavnom bundevu moramo ili skuhati u jako malo vode ili ispeći i ispasirati. Evo ja sam to ovdje već napravila, uglavnom potrebno je ispasiranu bundevu prohladiti, znači ne za žličnjake koristiti vrelu. Kod termičke obrade bundeve dobro je znati da će vam bundeva zadržati puno više okusa ako je budete pekli pa onda ispasirali, jer kuhanjem ipak se gubi nešto i njenog okusa i mirisa. Znači pečenje je nekako najbolja opcija ako hoćete zadržati baš onu potpunu aromu bundeve. Znači u posudu u kojoj ćemo to sve pomiješati stavili smo bundevo. Sada ćemo staviti i jedno cijelo jaje i uz pomoć pjenjače jaje umiješati u pasiranu bundevu. Ovu smjesu ćemo i začiniti, solju i paprom. Znači bundeva je dosta slatkasta, znači pa je treba soli kako bi se ti njezini okusi fino onako izbalansirali i kako nam žličnjaci u konačnici ne bi bili preslatki. Malo papra, promiješamo, dodajemo parmezan. Ribani parmezan, parmezan će također dati jedan prefini okus ovome jelu. Dodajemo pšenični griz, znači sve sastojke ove koje dodajete samo polako ovako umješavati kako nam se grudice slučajno ne bi napravile. Možete ovo raditi mikserom ako nemate volje i strpljenja ovako napraviti s pjenjačom ili sa kuhačom, a možemo i ovako ručno. I sada na kraju malo pomalo dodajemo brašno, znači kako ga dodajemo tako ga polako umješavamo u smjesu. Do ovog recepta za žličnjake od bundeve ja sam inače došla sasvim slučajno prije par godina kada sam odlučila napraviti njoke od bundeve. Dogodilo mi se to da mi je bundeva bila užasno vodenasta. Koliko god sam brašna dodavala, konstantno mi se to tijesto nije htjelo onako lijepo povezati. I onda kako ne bi sve skupa bacila da iskoristim, probala sam napraviti žličnjake. Jednostavno sam ovakvu mekšu masu ukuhala u vodu. Znate šta, ispalo je savršeno. Nadam se da ćete i vi probati što prije, jer jako je fino i čak bih rekla puno lakše da napravite nego njoke, jer manje posla imate, ništa ne moramo razvaljavati. Ako baš želite napraviti njoke od bundeve, a ne žličnjake, onda ćete samo morati dodati skoro duplu količinu brašna u odnosu na ovo kako sam ja dodala i onda naravno na radnoj površini izmijesiti tijesto pa rezati onako klasičnu veličinu njoka. I evo ga, naša smjesa za žličnjake sa bundevom je gotova. Nećemo ih ići sada odmah ukuhavati, nego ćemo ostaviti da ovako ova smjesa odstoji nekakvih 10 do 15 minuta. Zašto? Zato da bi postala još onako malo ipak kompaktnija, jer stavili smo unutra pšenični griz. A griz uslijed djelovanja ovih mokrih sastojaka voli onako nabubriti, pa ćemo puno lakše ukuhati ove naše žličnjake. Za to vrijeme naravno imate vremena staviti vodu u veći lonac i zagrijati je do ključanja, jer u takvu vodu ćemo ukuhati naše žličnjake. Čim nam je ova smjesa za žličnjake odstajala malo, voda u međuvremenu zakuhala, vodu se svakako sjetite posoliti prije nego što idemo ukuhavati, idemo žličnjake i ukuhati. Znači uz pomoću jedne žlice žličnjake samo spuštamo u vrelu vodu. Veličinu žličnjaka odredite sami. Znači ja najčešće ovako radim žličnjake, recimo da budu polovica jedne ove jušne žlice. Svakako imajte na umu da će nam žličnjaci tijekom kuhanja malo i nabubriti.
Sada kada smo sve žličnjake ukuhali, moramo čekati prvo da isplivaju svi i onaj tren kada nam se žličnjaci podignu i kada isplivaju, kuhamo ih još otprilike 4 do 5 minuta. Svakako jedan žličnjak izvadite iz vode, prerežite ga na pola da budete sigurni da je fini mekan iznutra. Nakon što su nam se nakon 10 minuta sve zajedno kuhanja, žličnjaci skuhali, sa jednim cjedilom ih vadimo van, znači možete ovako pojedinačno, možete ih sve zajedno istresti u cjedilo. Kako nam se žličnjaci, sada kada smo ih izvadili, ne bi zalijepili jedan za drugi, posudu u koju ih odlažemo, je dobro je staviti malo maslaca na dno i onda će se taj maslac uslijed vrućine žličnjaka koji smo stavili fino potopiti i tada nam se žličnjaci sigurno neće zalijepiti. Znači slobodno ih sada kada su gotovi, ovako malo samo promiješamo kako bi se taj maslac otopio i to je to. Naši žličnjaci od bundeve su gotovi. Znači najbolje pašu uz bilo kakvo meso u umaku, a s obzirom da su ovi žličnjaci ipak onako malo slatkasti od te bundeve, što je normalno, uz njih vam jako dobro idu nekakvi malo jači umaci. Znači svakako ja volim staviti meso u umak od vina ili piva i te recepte si možete naći ovdje kod mene, svakako si pogledajte, različite vrste mesa radim na taj način, ili svinjski vrat, ili kare, znači sve opcije su moguće. Poslužimo, uživamo u finom okusu, iskoristite jesen koja je ovdje, zimu također, jer zimi imamo još uvijek bundeve koje mogu dugo stajati. I to je to, budete u Zrci peci neki sljedeći put, lijepi pozdrav svima, vidimo se, bok!